znači, ti bih htjeli biti viši rang, onda će najbolje reći, ajmo ovaj pa viši rang. Nemaš problema. Ne, izgori. Jer ovak se ne mogu dogovoriti ko će viši rang. Izgori, da. Mama je bilo pomoć, da je u školu, da sam tamo što igram. A u Indiji, kad sam ja igrao, ti je u Fremu, jel? Da. Brdo. I tu ti je svaka utakmica, kune i ovo sve. Znači, gledajte, da, bila je ideja, da se ovo tu napravi glavni stadion. Od toga smo odustali, jer tamo imamo, četiri hektara državne zemljišta, koja nam je Marić, koji nam stvarno to govorio, dao nam je da mogu reći. To je bilo vrijeme. Ja sam Dobro. Znači, 1000 mjesta sjedeći, 700 na skriveni i još barem 1000 stači. Najtama, nama ne dođe. Sve ukupno će ti doći 22 milijuna, ovo sve, plus parkiralište, i sa po standardima sve, i ovo 4,5 milijuna. Nesigurno, to smo, to je kao rijek, godinu i pol dana. Stvarno je dobro napravljeno. I to smo sve sami radili, malo pomalo, ovo ono je to dobro. Pa se tu imaš dolje, 2 metra tamo. Dolazi se ovoga, tu će biti parking s te strane, ovdje se penju gore, tu će biti, vidiš da je koliko je to, 3 metra širine. Tu mogu biti stajaće mjesta s te strane, možda i gore, na platovu. Plato ide gore, Igore, projektant Igor, on je glavni izvođač, direktor hidroregulacije Bjelovar. Glavna projektantica, inženjerka. Evo, što vi ste? Kako je zamišljeno, Igor? Kako je zamišljeno? Znači u tom donjem pristupnom dijelu, znači imam